Čuli smo neki dan od Krunoslava Capaka da je oko 50% zdravstvenih djelatnika spremno na cijepljenje. Okay. Kako vi to objašnjavate? Čemu ta skepsa među vašim kolegama? A ne znam, pa uobičajeno je da ljudi budu skeptični prema novim stvarima. What did you say? Evo sad nam je cjepivo praktički na vratima. Zna li se sada koliko će nas štititi, koliko dugo ćemo imati imunitet nakon cijepljenja? Ne zna se. Ne zna se niti koliko da smo zaštićeni nakon preboljevanja, ne znamo niti koliko ćemo biti zaštićeni nakon cijepljenja. Evo, budući da se svi trebamo cijepiti u dvije faze i da je cijepivo potpuno zapravo štiti tek nakon 28 dana. What? Kako se trebaju ponašati ljudi koji prime prvu dozu? Što trebaju među vremenu raditi? Jel mogu normalno nastaviti živjeti ili mogu se riješiti maski ili suprotno, biti u karanteni? Ne, nema razloga da bude u karanteni zato što se cijepili normalno mogu nastaviti živjeti. Ne mogu se, nažalost, riješiti maske. Ne mogu se niti nakon druge doze, nažalost, riješiti maske. Are you kidding me? Jer koliko sam vidio, klinička ispitivanja cijepiva se pokazala učinkovito, odnosno djelotvornost cijepiva u sprečavanju bolesti. Znači, pozitivnog nalaza i bolesti. Nisam vidio da postoji dokaz da sprečava da netko bude kratkotrajno inficiran bez simptoma ili kao samo da kratkotrajno nosi na sluznici virus pa da prenosi dalje. I oni koji jesu zaštićeni cijepivom, ne zna se da li mogu možda prenositi sa jedne osobe na treću bez da razviju bolest. A druga stvar je što nijedno cijepivo nije 100% zaštitno. Uvijek postoje mali posto ljudi koji neće biti zaštićen, a ne znamo ko je, ko nije zaštićen. Kad cijepimo 100 ljudi, oni 5 koji nisu, ne znamo koji su. Tako da će trebati ljudi nositi maske i nakon cijepljenja.